pravi vlog na ponedjeljak. Današnja tema je vrlo interesantna i radi se o novcu. Pa za ovu temu me zapravo potaknula jedna naša gledateljica serijala Gledamo vaše fotke, jer je napisala jako interesantan mail gdje je poslala fotke i gdje je komentirala da općenito smatra da, kad je pričala s svojim kolegama, da fototečaj kao takvi, kao koncept fototečaja zapravo nema smisla, jer nije rekla da nema vrijednosti u njemu, nego je rekla da se ne isplate, što u principu znači jedna od dvije stvari: ili ne vidi vrijednost u njemu ili je preskupo, što je opet praktički varijanta da ne vidi vrijednost u tome što kupuje. Znači, novci su jedna tabu tema koja mnogim ljudima definira život makar iz sjene, na način da ako ih se boje ili ako ih ne razumiju, praktički ne diraju ih i cijeli život imaju jednu jako čudnu vezu poput muža i žene koji ne pričaju ni s drugima, odnosno imaju nekakvu vezu s novcima gdje svjesno ulaze u tu temu, pokušavaju proučiti, naučiti nešto o njoj i na način da oni koriste novce, a ne novci njih. Jer u jednom dijelu mog života primio sam posto privatnik, novci su definitivno definirali moj život vrlo negativno. Oni su bili moj limitator, znači ja sam imao 4000 kuna plaću i naravno da u tom trenutku nisam razumio ni kako stvarati novce, ni kako vidjeti van tih 4000 kuna mjesečno. Nevjerovatno da je to prije samo 10 godina bio takav koncept u mojoj glavi gdje danas 4000 kuna mogu zaraditi u jednom danu, a onda sam praktički slobodan 29 dana u mjesecu ako želim. Naravno da to nije poanta i to samo govorim kako bi to zvučalo interesantno, ali kad sam počinio sam uzeo kao nekakav minimum, kao koliko treba minimalno zaraditi u mjesec dana da bi ja mogao mjesec dana raditi ono što volim i proizvoditi nekako vrijednost tržištu koji će me zapaziti i dati mi još više posla. I u trenutku kada sam marketing shvatio, kada sam educirao se na višestrukim poljima, a rekao bi na koncu najmanje u fotografiji, zato što nikad nisam dopustio da me primjerice znanje sprječava u nekakvom razvoju. Jer većina razvojnih stepenica i mentalnih blokada su upravo to. Nekakve stvari koje nismo mentalno ili intelektualno dobro opremljeni, znači nemamo znanje jednostavno za level up, ne shvaćamo koncepte ili koristimo nekakve terminologije ili stvari koje drugi ljudi govore, koje nisu naše riječi i naše misli, pa ih s te strane zapravo ne možemo ni shvatiti, ne možemo se ih prilagoditi sebi. Ali opet kažem, s druge strane, ako vi ne razumijete da se to vama dešava, vi i dalje možete patiti od toga. Znači, vi možete raditi dnevni posao, od 8 do 4 ili od 9 do 5, imati tih 4-5 tisuća kuna plaću i reći da je to praktički maksimum koji se može dogoditi za vas u životu, što je bilo iznimno tužno. Ako ne vidite vrijednost da recimo date 1000 kuna za nekakvo znanje, zato što vam se to čini četvrtina plaće, ali zapravo vi nemate još vještine na drugim poljima da to znanje od 1000 kuna pretočite u 10 do 15 tisuća kuna zarade u narednih 2 mjeseca. Tako da taj koncept znanja je jako interesantan, ali to mora biti kontinuirano učenje na način da vi evoluirate na više polja, a ne samo na tom jednom koji ste platili, zato što ljudi izvlače stvari iz konteksta i kad kaže naša gledateljica da ne vidi vrijednost, odnosno da joj se čini da se ne isplate tečajevi fotografije, ja mislim da se apsolutno svako znanje koje vam neko prenosi isplati, ako ništa drugo nego da vam krati vaše vrijeme. Znači, ako je nešto neko naučio kroz 1 godinu, 10 godina, 20 godina i to vam može reći unutar sat ili 2 ili 3 vremena, mislim da je to fenomenalna razmjena između znanja i uštede vremena. A na koncu ušteda vremena znači sve u životu, jer razlog zašto neki ovako rastu, a neki ovako rastu je zato što su uspjeli naći nekakav hack, odnosno način na koji mogu tu i tamo skratiti nekakve putanje učenja ili razvoja, ili tradeati manje svoje vrijeme za novac, a tradeati više tuđe vrijeme za novac da bi mogli napraviti napredak u svom poslovanju, primjerice u životu. Kod novaca, koja je tabu tema, uvijek ima jako puno krivih koncepata u glavama ljudi koji to nešto žele kupiti ili im se to nešto čini puno. Zapravo svaka roba traži svog kupca. Ja sam shvatio prije neko vremena da većina kanala, definitivno i anketa je rekla, znači oko pola ili malo preko pola će biti da su fotoamateri, a manji dio su poluprofesionalci ili profesionalci. Ali opet, kažem, s te strane mi je interesantno kako ljudi ne shvaćaju vrijednost onoga što čovjek nudi, zato što, naravno, oni su trenutno začarani svojim konceptima. I onda kažem, kad neko kaže da vas može naučiti bolje fotografirati ili bolje naći posao od koji ćete vi zarađivati, znači primjerice fotografija, koja vam trenutno ne ide, ne zarađujete koliko želite i uvijek vam fali novaca, to je mentalni koncept i mentalna barijera. Znači, i uvijek mi se vrati ipak da je moguće da je
publika s kojom ja pričam na ovom kanalu, koliko god cijeni nekakve besplatne savjete, nije mentalno tu da mogu zapravo cijeniti neke plaćene savjete. S druge strane, ja cijenim svoje vrijeme toliko jako da jednostavno ne mogu si opravdati toliko trošenja vremena na ovako nekakav side project, koliko god o meni bio vrijedan po pitanju komunikacije i vježbe i testiranja nekih stvari koje imam za testirati. Ja ne mogu vas uvjeravati u nikakvo kupovanje mojih usluga, ali s druge strane također ne mogu jednostavno trošiti toliko vremena bez ikakvog novčanog povrata da mi to sve skupa ima smisla. Mogu to raditi u slobodno vrijeme koliko njega bude, a ove godine će ga biti iznimno malo, zato što mi sezona sad počinje i imam jedan veliki privatni projekt koji radim. Ali samo si razmislite koliko je interesantno vrijeme u kojem mi živimo, da zašto toliko ljudi napreduju ekstremno i brzo, zato što primjerice ja mogu gledati svjetskog prvaka iz šaha, Magnus Carlsena, i on govori na glas šta razmišlja dok igra šah. Mislim, to nije postojalo prije. On uništava protivnike, ne znam, pije pivu i razmišlja o tome kako on gleda na šah i govori koji su mu misli i proces razmišljanja dok on igra i poteže. Ja sam svojevremeno platio 1000 kuna, ako se ne varam, za onaj masterclass i učio sam košarku od Curryja i učio sam šah od Kasparova. Mislim da sam prošao fenomenalno i jeftino s obzirom na količinu znanja koju sam mogu apsorbirati i koliko sam imao na dispoziciji, all you can eat praktički varijanta. Na taj način gledam i ove fototečajeve koje sam na par navrata ponudio, na način da si probam valorizirati najviše svoje vrijeme dok iznosim svoje znanje prema vama i želim vam pomoći, ali kažem, to u nekom trenutku jednostavno, ako nema nekog efekta, nema nekog efekta. Eto, toliko od mene. Nadam se da vam se ovaj vlog da vas je zainteresirao, da vam se sviđa, i svakako pročitajte onaj blog na Mudroj sovi kojem sam taj koncept uspjeha i novaca zapravo povezao direktno i rekao u čemu većina ljudi griješi, pa slobodno mi napišite šta mislite o njemu i čujemo se uskoro i čao si. Gledamo se u vašim fotkama idućim i da se konačno skupimo respektabilan broj, pa ćemo napraviti taj video i uskoro uploadati. Čujemo se i čao si.